Hvala na čestitkama, osjećaj je izvanredan. Zabiti prvi gol na Europskom prvenstvu nije mala stvar i to protivnicima kao što je Španjolska. Jako sam sretan i uzbuđen, ali to ostaje mala žal što smo doživjeli poraz od Španjolske. A šta reći o protivnicima kao što je Španjolska koji su 7 puta osvajali Europsko prvenstvo, 2 puta svjetsko prvenstvo, a nama je ovdje prvi put. Mi smo dali svoj maksimum, ali na kraju mislim da je ovo realan rezultat. Mi ćemo svoju šansu tražiti u te 2 utakmice. Azerbejdžan i Gruzija imaju dosta dobrih pojedinaca, brazilskih reprezentativaca, ali mi vidimo tu šansu i mi se nadamo prolasku u četvrtfinale. Nemam nikoga da izdvajam, mi ako budemo maksimalno dobri i igrali kao što smo se dogovorili, mislim da možemo napraviti dobar rezultat.